poskupljenje ulja od 37% i piletine. Međutim, za to isto vrijeme postoji krompir koji je jeftiniji 40%. Gorivo je jeftinije 10 feningi nego 2019. Gospodine Novoviću, ali morate priznati, 100 maraka ove godine i 100 maraka 2018. godine nema istu vrijednost. Zavisi šta kupujete. Evo recimo ulje. To bi bio moj odgovor. Evo recimo ulje. Ako kupujete ulje, kupit ćete ga 37% manje. 37% skuplje. Dakle, kupit ćete manje litara 37%. Umjesto 100 kupit ćete 63, evo, na primjer.